Pisao zakon državnoj platformi. Evo pre sami na treba za kući predivna de veseljska noć. Ovaj, sinoć kardio trening 3 sata brzo hoda. Znači spavanje ovdje na platformi drvenoj ispred zakona. Sa flekom. Jako, znači sinoć. Svježa noć, bilo je vjetrovito tokom cijele noći. Nadam se oko približno 2 sata po noći probudio sam, morao se pokrijeti. Baš je lijepo bilo svježikavo znači za spavanje. Danas dva puta sunčanja po skoro 3 sata, uživanje, znači najtopli dio dana u hladovini Ravanta sa psićom. Raj, rajeva. Idemo, ča lijepo zatvorim ovo, kroz nekih 20 minuta da zađe sunce, tako da po zalasku sunca krenuli. Stavim vreću za spavanje. Ovo mikić. Znači, evo tu je temperatura oko 27 stepeni. Na suncu, znači, termometar još uvijek basjava ga sunce. Opet napominjem si, znači, jako svježa noć za spavanje. Evo, očekuje se ovoga mi iz dana u dan, da će noći sve biti prijatnije i prijatnije za spavanje. Lako, lako čovjek.